I dok susjedne nam zemlje krupnim koracima idu naprijed, naša zemlja tapka u mjestu. Šta smo bili dužni, a šta smo uradili na putu ka Evropskoj uniji? Analizirala Ana Buntić. Sedam stranačkih lidera su 27. lipnja u Briselu dogovorili precizne rokove, do kojih bi Bosna i Hercegovina trebala ispuniti preostale obveze iz sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, da bi krajem godine podnijela aplikaciju za punopravno članstvo u Europskoj uniji. Usvojena je mapa puta, Brisel je dao jasne rokove, a BH lideri časnu riječ da će taj problem riješiti u zadatom roku. Prvi rok istječe nam već 31. kolovoza. Do tada bi trebalo uputiti prijedlog za izmjene Ustava BiH kako bi on bio usklađen s presudom Europskog suda u Strasburu za ljudska prava u slučaju Sejdić-Finci. Nakon toga, drugi bitan datum je 10. listopada. Tada je planirano usvajanje godišnjeg izvješća Europske unije o napretku zemalja. No bez izmjene Ustava izvještaj će biti negativan. Iako je do kraja kolovoza ostalo malo više od 2 tjedna i ima vremena za rad i dogovaranje, neodgovorna politička elita skoro se kolektivno preselila na ljetna odmarališta i praktično nitko i ništa ne radi na dovršetku preuzetih obveza. Dogovor Čovića i Lagumđija o rješavanju presude Sejdić i Finci naišao je na oštre osude javnosti. Čak je zbog ponuđenih rješenja najpopularniji SDP-u član Željko Komšić zauvijek napustio Lagumđinu crvenu lađu. Danas više niko i ne spominje propali dogovor, niti nudi neka bolja i prihvatljivija rješenja. Istina, imamo još nekoliko rokova, ali ako nismo ispunili prvi, teško da ćemo i ostale. Do 31. listopada Bosna i Hercegovina bi trebala pripremiti i dostaviti Briselu odgovore na 2 liste sektorskih pitanja koje su našim vlastima dostavljene još u mjesecu lipnju. Inače, radna verzija ovih odgovora trebala bi biti gotova do sredine mjeseca rujna. A nakon toga ostaje nam drugi rok iz mape puta, a to je 30. studenoga. Do tada bi izmjene Ustava BiH trebale biti usvojene u državnom parlamentu. S obzirom na aktualnu situaciju i činjenicu da nas na jesen očekuje predizborna kampanja, minimalne su mogućnosti za ispunjavanje ovih obveza. Tako će i nakon 31. prosinca Bosna i Hercegovina vjerovatno ostati jedina zemlja u regiji koja nije podnijela aplikaciju za članstvo u Europskoj uniji.